dom medvjeda je malih dom, oni čak i lete. Pogledajte, neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, slistili bi taj pravi mali raj, no neće Bog me moć, jer mali medvjedi će doć ko jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i cvijet, primit će te odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Tako su slatki i tako brzo lete. Čak brže nego ti, a? A gledaj, onaj liči na jazavca. Onaj tamo oblak je Janje. Mnogo možete naučiti gledajući oblake. Ovaj, na primjer, znači lijepo vrijeme. Oblak zmija nosi kišu, a ono je oblak lisica. A kakav je on oblak koji nema snage letjeti? O, pa tako što nisam prije vidio. Da vidimo. Pomoć! Bude brzo! Gospođo, pa zar vam nitko nije rekao da je pušenje štetno za vas? Au? Ja ne pušim, mene su upušili. Popi sve ako hoćeš, ja nisam žedan. Idiote, to je za nju, a ne za mene. Daj. Aha. Uživaš u predstavi, a? Aha. Ma što stojiš tu? Pomozi mi! Aha. Vodica, svježa vodica. Moja krila, moja leđa. Hvala vam, vrlo ste ljubazni. Ja sam Greta Milostivić. Vi ste? Smradoljub Smetljarević, a ovo je Smucalo. Drago mi je. Gdje se nalazim, molit ću? Bez brige, na sigurnome, dok ste s nama. Jel tako, Smucalo? Tak je, kak ne? Ako ste sigurni s nama, onda ste sigurni sa svakim živim. Dobro, gospođo Greta, recite nam kako se to i što dogodilo. Bilo je u stvari užasno. Noćna mora, najužasnija stvar koju sam ikada vidjela. A, tako. Onda počnite iz početka i nemojte ništa izostaviti. Kad je došlo proljeće, moj muž Alojz i ja sagradili smo elegantno gnjezdo na vrhu visoka dimnjaka. Pogled je bio prekrasan, a dimnjak topao kao pečnica i danju i noću. Dom o kakvom sam oduvijek sanjala, da. Ali jutros je dimnjak iznenada počeo vriti. Iz njega je prokujao užasan crni dim. Idemo, Gretice, ne možemo ovdje ostati. Pažnja, mjesto odmah evakuirate. Ovo nije vježba. Odmah evakuirate mjesto. Ponavljam, ovo nije vježba. Evakuirajte mjesto. Moram se odmoriti. Ti idi, Gretica, idi. Ne mogu
te ovdje ostaviti samog. Moraš, leti na zapad, u šumu letećih medvjedića. Tamo ćeš biti sigurna. Ali Alojz... Ja ću doći za tobom čim budem mogao. Sad, idi! Alojziću moj! Doći ću! Gle. Kaj gledaš, smradek? Ništa, Zveka, ne znaš, skužio sam stvar. Vi ste valjda napravili gnjezdo na jednom od dvorničkih dimnjaka. Da, no živjeli smo lijepo sve dok nije prokuljao taj otrovni dim. No, dobro, a na koju je stranu puhao vjetar? Na zapad. Aha! Mogu pogledati, šefe, prosim te? Eno ga, to je to. Otrovni, đavolski, užasni, strašni, crni dim. Kaj ne? Ako to nije to, onda sam ja Superman broj 2. Tak je. Pa nisam to znao. Ajmo u moju jazminu smucek, tamo smo sigurni. Trpiju za drugi kraj, smuc i deri papke. Ovaj crni oblak bi nam mogao dobro doći, kužiš? Kaj se cari? Vidjet ćeš, smuc, vidjet ćeš. Ha, Mora biti tu negdje. Bog, idete s nama brati gljive? Hvala, mi nešto tražimo. Mali sivi oblačić. Na tlu tražite oblačić. Kakav je to smrad? Gledajte! O, nešto nije u redu, možda bismo trebali uključiti alarm. Što je to? Što god bilo da bilo, to je ljudotinsko maslo. Ja se vraćam u sklonište da upozorim ostale. Dobro pazi da nitko ne izliječe iz skloništa dok se ja ne vratim. Jasno, Joško? Jasno, Platone. Evo ih. O, vi ste izvrsno opremljeni. I ljudotinje su stavljale ovakve maske kad je dim počeo izlaziti. kaj misliš, vrede li ove maske uopće? Mislim, našli smo ih na smetlištu. Pa, sve što ljudotinje naprave mora biti super. Čak i otpad mora samo znati kako se upotrebljava. Vi ostanite ovdje, gospođo Greta, mi idemo pogledati što se događa. Dobro, ali molim vas upozorite sve u šumi na taj oblak, gospodine Smradoljube. Razmislit ću. Ili su ova dva gospodina nekako neobična, ili ja to samo umišljam.